Evo, gospođo Kosor, dobrodošli. Vi ste nam druga gošća u našoj nove rubrici Video intervju tjedna. I vas smo izabrali jer evo na neki način da vidimo i čujemo gdje ste. Nema vas neko vrijeme na političkoj sceni, vrlo aktivno. Čime se bavite, što radite? Mi je drago da započinjete i da nastavljate razgovore sa ženama. To je jako dobro, jako pohvaljujem. Čime se bavim? Svime pomalo, budući da sam kao bivša predsjednica vlade često pozivana u različite forume, rekla bih ovako, diljem svijeta. Dakle, to su neke platforme gdje sudjeluju bivši premijeri, bivši predsjednici. Dakle, sudjelujem u tome, dosta putujem, pišem i dalje radim na nekim svojim projektima. Međutim, aktivno pratim političku scenu. Je li istinita legenda da vas zapravo predsjednik Tuđman pozvao u svoj tim, dijelom i zato jer su mu se svidjele vaše pjesme? Ne. To nije točno? Ne, apsolutno ne. Predsjednik je mene upoznao, odnosno ja sam upoznala njega kad sam ja objavila prvu knjigu na temelju svojih iskustava radeći tu emisiju. Dakle, to su iskustva vezana za prognanike, izbjeglice i druge stradalnike rata i bila sam pozvana u predsjednikom ureda da predstavim knjigu. I onda drugi put smo se sreli u Vlaku slobode i trebala sam raditi reportažu. Neću vam sve detalje ispričati jer o tome pišem upravo u svojoj knjizi. Znači, ja sam ušla u taj vlak, trebala sam snimiti reportažu i onda po dolasku u Split je smontirati tamo na Radio Splitu, emitirati za Kronike dana i za 22 sata. Međutim, to je bilo, dakle, važna za priču, vrijeme bez mobitela. I onda sam ja hodala po tom vlaku snimajući i zagledavala sve. Bio je taj poseban vagon gdje je bio cijeli državni vrh i predsjednik Tuđman. I vrlo blizu tom vagonu otkrila sam pravu telefonsku govornicu koja je bila ugrađena u vagon sa karticom. I pokušala, dobila sam Hrvatski radio, put prvog programa i počela sam se javljati. Znači, to je počelo funkcionirati i to je senzacionalno, znači to je bilo javljanje uživo iz vlaka i to je bila čista ekskluziva i to je senzacionalno odjeknulo, to su svi slušali. I sad sam ja počela iz tog vagona polako izvlačiti dužnosnike koje sam poznavala kao novinarka, jer su bili često i moji gosti. I oni su dolazili u taj moj ured, znači to je bila jedna izbica u kojoj su bile neke metle i neke kante. I onda je meni pitala sam može li predsjednik izaći, na što su se svi zgrozili da što bi oni sad zvali predsjednika. Ali sam ja u tim razgovorima čula da će on krenuti u obilazak vlaka. I čekala sam ga da izađe i doslovce sam ga uhvatila za ruku i rekla predsjedniče možete li stati sa mnom, na opći užas svi oko njega, osobito osiguranja jer to je još uvijek bilo dosta rizično. I da skratim priču, ja sam uspjela, mi smo se javili u prvi program Hrvatskog radija. Predsjednik mi je rekao da mi čestita, da sam prije svega dosta hrabra, a drugo da je to bilo odlično. I 2 mjeseca nakon toga sam dobila poziv da idem na izbore. Nedostaje li vam HDZ? Ne, zašto mislite da mi nedostaje? Ne, me ide HDZ. HDZ su ljudi. Ne nedostaje. S nekim ljudima sam i dalje u kontaktu, bila sam uvijek. Neki ljudi mi se sad ponovo javljaju, dakle neki koji su prestali se javljati, sad se opet javljaju tako. Ali i u visokoj politici, znači, nedostaje li vam zapravo te obaveze, te dužnosti koje ste imali, vjerojatno? Pa da, mislim, ja sam navikla, ja sam po vokaciji, po prirodi, po rođenju, po građi radoholičar. Kako gledate na ovu sadašnju situaciju u HDZ-u sa aferama koje opet izlaze, opet su korupcijske, zapravo? Loše, to je loše, to jako loše izgleda i evo, rečeno i gospođa Dalić je rekla da zapravo odlazi zbog percepcije, pravi razlog nismo čuli, predsjednik vlade ju je nahvalio i na odlasku, tako da je ostalo u zraku pitanje zašto je ona zapravo otišla. Pa je li to znak da je zapravo gospodin Plenković autokratski ustroj HDZ i da drma njime, ajmo reći? Ja ne mogu, ja nedovoljno poznajem, dakle nisam tamo na tim sastancima, ne znam, samo mogu prema onome što insajderi govore i ono što vidim u medijima, ali mislim da je on se okružio
sa uskim krugom ljudi od kojih jedan dio uopće nije omiljen u HDZ-u. Mislim da je čak možda sad razumio da sve odluke ipak moraju najprije ići obrnutim redom. Dakle, pogledajte kod Istanbulske konvencije, mislim da je jako pogriješio kad je išao najprije to javno najavljivati, pa je išao u neku vrstu osobne promidžbe i ponovo vezivanja svoje političke sudbine za to, a onda je tek na kraju došao na stranačka tijela. Namjeravate li se na neki način vraćati u visoku politiku? Imate li takvih ambicija ili vam je zapravo premijerska karijera bila sasvim dovoljno? Pa bilo bi logično da je dovoljno, ali nije. Zato što sam, evo, tako sve sam vam malo prije objasnila. Ne znam. Ovo mi je do sada i najteže pitanje koje ste mi postavili. Za kraj, evo da se malo vratimo na vas. Sada kada imate, ajmo reći, malo više vremena, niste toliko aktivni na određenim dužnostima. Kako izgleda vaš život, kako izgleda vaš dan? Što vas veseli? Imate više vremena za sina, pretpostavljam. Brinem se za mamu koja je, evo, ima lijepe godine i tako je dosta i boležljiva, pa se brinem. To oduzme jako puno vremena. Ta briga, redovito moram kuhati, ali i dosta putujem. Onda je to još veća kombinatorika kako je ostaviti lijekove u svim čašicama označenim za ujutro, za podne, za navečer, da ne pobrka i tako. Tako da, naravno sa sinom i... Pitam vas zapravo jer zna se da ste bili samohrana majka. Odgajali ste sina zapravo sama, a u isto vrijeme gradili i jednu vrlo impozantnu političku karijeru, što vjerojatno nije bilo lako. Da, to je bilo teško, to je bilo jako zahtjevno i to mi je zapravo donijelo užasno jedno more grižnje savjesti koje me nije napustilo i preplavljuje i danas, zato što je, ali on je jedna divna osoba, on je sjajan i mislim da smo izgradili jedan prekrasan odnos. To je sad osoba na koju se ja naravno mogu apsolutno osloniti, ali je bilo jedan od najtežih trenutaka u mom životu i nešto što nikad neću, ne zaboraviti, nego nikad neću preboljeti, ali Bog me ni ne oprostiti, jest nekim mojim kolegama koji su to i unutar stranačkoj borbi 2012. pokušavajući me eliminirati, što su uspjeli na svaki način, jer su me nakon toga izbacili iz stranke, su krenuli u tu unutarstranačku borbu među stranačkim kolegama sa glavnom tezom nećete valjda birati babu, ona je osim toga samohrana majka, a zna se da takve ne znaju odgojiti ni djecu. To je nešto što me tako užasno porazilo da zapravo ne mogu dovoljno artikulirati kako je to vas ostavi bez daha, bez mogućnosti da reagirati. Dakle, ja na to nisam mogla reagirati i nisam reagirala kako možete na to reagirati. Ali još više od toga me je porazilo, okamenilo što se nije doslovce našla ni jedna jedina žena. Da stane iza vas i... Ne da stane iza mene, nego da stane iza svih žena koje su samohrane majke, koje su igrom različitih okolnosti ostale same i podizale svoju djecu i odgajale svoju djecu. A ja sam uvijek i govorila i sada, mislim da je to najvažnije i najbolje što sam napravila. Meni je to bilo važno. Bilo je važno da svake subote, ako sam nikako mogla, stignem do večeri kući i raditi tu neku slanu gibanicu sa sirom. To je postao ritual, vjerovali ne, do današnjih dana. Ali što je to značilo? To je zapravo značilo ljubav. Gospođo Hosmer, hvala lijepo na ovom razgovoru.